Francuska was woli. Francuska znasz nazwy duguje. Mučenište koji i srčanoj Srbiji. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo ministri, gospodine gradonačelniče Beograda, dragi Beograđani koji ste došli o tako velikome broju. Dragi prijatelji Srbi i Francuzi koji ste se okupili večeras u ovoj lepoj prilici. Hvala vam, gospodine predsjedniče, na izvanrednom dočeku. Hvala vam svima što ste došli u tolikom broju. To je čin zbog kojeg smo, znajte, duboko dirnuti. Vi pokazujete time da poruka ispisana na ovom spomeniku volimo Francusku, kao što je ona nas volela. Još uvek živi i 100 godina kasnije. Sada je na mene red da vam kažem u ime svoje zemlje. Francuska vas voli, kao što ste vi voleli nju. Francuska znaš nazwy duguje. Mučenište koji i srčano u ime svoje zemlje. Francuska vas voli, kao što ste vi voleli nju. Francuska znaš nazwy duguje. Mučenište koji i srčanoj Srbiji iz Velikog rata. Šta duguje njenim vojnicima, poginulim kako bismo mi živjeli u slobodi. Francuska nikada neće zaboraviti žrtvovanje srpskog naroda, jeziva, pretrpljenja
iskučenja, krv zrtiš, kćeri i sinova, prolivenu zajedno za našom, suze majki, jauke očeva, lanoću, glad, iznjonstvo, nepresušnu bol preživeli. A predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović završila je službeni dio svog putovanja u Ameriku. Pred Grabar-Kitarović je privatni dio posjeta i susret s kćeri. Odlazimo do New Yorka, do Petra Panjkote koji prati predsjednicu. Petre, kakve su predsjedničine prve reakcije nakon službenog dijela američke kampanje? Evo, doznaćemo ih odmah iz prve ruke. Predsjednica ovdje sa mnom upravo je stigla sa panela kojeg je moderirala o održivom razvoju. Predsjednica za početak je pitao o jednoj temi koja se provlači kroz sve etape ovog vašeg posjeta. Rekli ste i u Clevelandu i u Pittsburghu i ovdje u New Yorku uspješnim Hrvatima i iseljenicima vratite se natrag u Hrvatsku, pozvali ste ih, rekli ste da će Hrvatska postati najprosperitetnija zemlja ukoliko se to dogodi. No, zašto bi se zapravo oni vraćali ne samo zbog domoljublja? Naravno, pozvala sam sve Hrvate da se vrate. Prije svega istaknula sam da nam nisu bitni njihovi novci. Dakle, ne tražimo financije, ulaganje. Ono što tražimo jest ona valuta koja je ključ uspjeha danas, a to je znanje. Znanje, obrazovanje, iskustvo i tako dalje. I rekla sam nakon posjeta Clevelandu i Pittsburghu, nakon razgovora s jednim profesorom Mihaljevićem, pa i sa Stipom Milčićem i sa svima ostalima, rekla sam kad bi se vi svi ljudi vratili u Hrvatsku, kad bismo vas uspjeli vratiti, mi bismo doista bili najprosperitetnija država u svijetu. Zašto? Zato što imamo sve prirodne resurse, moramo raditi na ljudskim resursima, moramo raditi na znanju, na obrazovanju, a u tome nam, ja vjerujem, puno mogu pomoći naši iseljenici koji su jedna od okosnica mojeg predsjedanja od samoga početka i toga se doista strogo držim. Vjerujem u njih, vjerujem u njihov povratak, neće to biti lako. Nije lako niti nama u Hrvatskoj, ali vjerujemo u njihovo domoljublje i činjenicu da od Hrvatske doista možemo učiniti zemljom koja će biti rame uz rame najrazvijenijima. Da, ali osim domoljublja, čime zapravo još privući te ljude da se vrate? Mislim, vaš se mandat sad bliži kraju, a taj trend iseljavanja se zapravo nije promijenio i dalje ljudi odlaze. Ne, promijenio se. A nije baš? Promijenio se, stalo je malo iseljavanje, dakle usporio se. Ne, nemojte tako, molim vas. Nemojte vrijeđati ljude koji su ostali u Hrvatskoj, koji vole svoju domovinu i koji su možda imali i priliku otići pa su ipak odlučili ostati zato što žele ostati u svojoj Hrvatskoj. Molim vas, nemojte vrijeđati njihove osjećaje. A mislite da oni koji odlaze ne vole Hrvatsku? Ne, nisam to rekla. Ali kod ovih koji su ostali je vjerojatno prevladalo to da žele ostati sa svojim obiteljima, da su našli načina kako to raditi i tako dalje. Ali nemojmo ulaziti u takve rasprave. Dakle, kako možemo ljude privući nazad? Na tome radim u svim ovim svojim razgovorima sa raznim stranim dužnosnicima. Daću vam jedan primjer, recimo. Jučer sam razgovarala s potpredsjednikom Googlea, a prije nekoliko tjedana bila sam u Izraelu, u posjetu Izraelu, s kojim smo između ostalog dogovorili da naši dobri matematičari idu na dodatnu edukaciju u Izrael, da se vrate u Hrvatsku i da iz Hrvatske putem interneta rade za izraelske plaće. To je sjajno. Ja mislim da biste se vi mogli složiti s time. A jučer sam razgovarala s Googleom kako, na koji način popularizirati upravo tu digitalizaciju, da se ne bojimo toga, niti u okviru školskog sustava, a pogotovo ne kao rješenje za naše otoke. Za to da na otoke dovedemo obrazovanje koje zaslužuju svi, a ne da mi ljudi kažu gledajte, morali smo se iseliti u Split zato što na otoku nema ovog ili onog programa. Putem digitalnih programa, digitalne edukacije i slično, većina djece u Hrvatskoj može prolaziti i dobiti onu vrstu edukacije koja im je potrebna za 21. stoljeće. To govorim iz vlastitog iskustva jer najlakše mi je bilo biti mama u smislu onog mama dvoje učenika
kad su bili u jednoj školi u kojoj je nastava bila potpuno digitalizirana, kad su imali svoje iPadove i kad nismo suprug i ja morali sjediti nad njima i gledati kako pišu zadaću, već im je samo računalo javljalo gdje su pogriješili, kako treba riješiti određenu zadaću i slično. I upravo zbog toga mislim da moramo iskoristiti naše predsjedanje Europskom unijom 2020. A ne biste vjerovali ko sve govori o tome, od židovskih udruga do Međunarodnog olimpijskog odbora i svih ostalih, kako se žele uključiti u naše predsjedanje i kako nam žele pomoći. Mislim da je to sjajna prilika za branding, sjajna prilika za promociju Hrvatske kao države koja nije samo lijepa, ima prekrasne otoke, već ima i vrlo talentirane ljude i to ne samo u nogometu, nego i u drugim sportovima i u drugim djelatnostima. I na taj način naravno pomoći projekciji budućnosti Hrvatske. Ono što ste vi rekli, kako vratiti ljude. Treba osigurati nekoliko preduvjeta. Prvo je naravno stanovanje i briga o djeci. Drugo su plaće koje su dostojne čovjeka. Puno mi je ljudi reklo, gledajte predsjednice, da je samo malo veća plaća ne bih bio otišao ili ne bih bila otišla. Znači poslovi dodane vrijednosti kao što sam vam pričala s Izraelom, dakle da se može raditi preko interneta. I treće, nekakva opća društvena klima gdje moramo unijeti optimizam u Hrvatsku. Pa ljudi, imamo najljepšu zemlju na svijetu, potvrdit ću vam svi ovi ovdje u ovoj zgradi. Imamo toliko resursa. Ono što trebamo učiniti je unaprijediti ljudske resurse i onda stvarati tu budućnost na način da građani doista preuzimaju svoju odgovornost onako kako smo to pričali u ovim sobama ovdje u Ujedinjenim narodima.